Tako da mislim da smo zasluženo pobijedili, da smo odigrali kvalitetnije u obrani, bloku i servisu. Jednostavno, za nas naporna utakmica, teška, ali dali smo maksimum i uspjeli smo doći do te pobjede koja nam je ostvarila 10 od 10 pobjeda imamo u prvenstvu. Ne mogu biti više zadovoljan i sretan što smo ovo uspjeli ostvariti, pogotovo sa Osijekom, na kojeg nije niko računao prije početka ove sezone, tako da jako mi je drago zbog toga. Čestitam i Kaštelanima na dobroj borbi i vidimo se, nadam se, na tribinama. Igrali smo utakmicu zaostalo 10. kola, nažalost izgubili smo 3:1, borili smo se, ali ipak je pobjeda otišla na protivničku stranu.